Novo školsko kombi vozilo uparkiralo se danas na igralište Centra za odgoj i obrazovanje Rijeka, najviše na veselje djeci. Djeca su još zadovoljnija, što se kaže, nego ja i profesori i profesorice. Staro vozilo koje su do sad koristili bilo je još iz 2006. godine. Ovo je bilo potrebno još prije, ali evo, zadovoljni smo što je i sada došlo. I ovom prilikom zahvaljujem se u ime cijelog Centra za odgoj i obrazovanje, našem osnivaču, što je zapravo osluškujući naše potrebe, a isto tako i uvažavajući i sigurnost naših učenika u prometu, osigurao financijska sredstva za nabavku novog školskog vozila. Kao nastavak dobre suradnje, ključeve je u ime grada predala zamjenica gradonačelnika. Danas ova donacija mini kombi, koja je doista značajna investicija u proračunu grada Rijeke, to je nekih preko 125.000 eura, ali smo sretni zato što dolazi djeci kojima je to najpotrebnije. Vozilo će po dosadašnjem iskustvu godišnje napraviti oko 30.000 kilometara. Dakle, ovaj školski autobus pokriva prijevoz učenika svakodnevni u dolasku i odlasku iz škole sa područja grada Rijeke. Znači, otprilike 50-60 učenika svakodnevno koristi prijevoz ovog školskog autobusa. Dok je vozač Mićo primao upute što sve nudi novo vozilo, otkrio nam je kako se i puno djece zanima za to. Naravno da imamo, djeca se zanimaju za to više nego mi odrasli, što se kaže. Tako da i sa njima radimo komunikaciju tu dobru, da i njih upoznajemo sa pravilima i sa vozilom. Požalio nam se vozač i na neodgovorne vozače koji ostavljaju vozila na svakakvim mjestima, te time ometaju put djece do škole. Sada će barem taj prijevoz biti sigurniji. To je nešto što će podignuti kvalitetu prijevoza, sigurnost naše djece i da ono nije floskula. Doista, kada smo prije, ja bih rekla, 2 godine prvi put se susreli sa vijećem roditeljima u Centru za odgoj i obrazovanje, ono što su nam ti roditelji dali je bilo povjerenje da vjeruju da ono što se s njima dogovorimo zajedno sa zaposlenicima, s ravnateljicom, da ćemo to i učiniti. Za razliku od starog vozila koje je imalo 17 mjesta, novo vozilo ima 19 mjesta.